أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada Allahu, gospodaru svih svjetova koji nas je počastio da smo od onih koji znaju za njega, koji se trude i nastoje da žive vrijednosti njegove vjere. Salavat i selam našem poslaniku i miljeniku Muhammedu, njegovoj časnoj porodici, ashabima, našim šehidima i svima onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Gospodara molimo da nas počasti da budemo od onih koji rade djela isključivo u njegovo ime, jer nas je gospodar u Kur'anu naučio da oni koji budu iskreni bit će zaštićeni od šejtana. Molimo gospodara da nas počasti da budemo od onih koji su svjesni Allaha u svojim djelima, jer nas Allah u Kur'anu podučava da će dobra djela biti primljena samo od onih koji njega budu svjesni. I molimo gospodara svih svjetova da budemo od onih kojima je darovana mudrost, a zaista onaj kome mudrost bude darovana, darovan je blagom neizmjernim. Draga braćo i poštovane sestre, mi nastavljamo sa učenjem i čitanjem hadisa u našem Tabačkom mesdžidu. Ovo vrijeme je puno izazova, a svako vrijeme je na svoj način puno izazova i breme ovog našeg vremena jeste da moramo da čuvamo svoja srca u vremenima iskušenja i smutnje, a najbolji način da sačuvamo svoje srce jeste da ga oživljavamo naukom i znanjem, učenjem o onim stvarima i vrijednostima koje su suštinski bitne stvari u našem prolaznom životu. Tome nas najbolje može naučiti naravno Kur'an i sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Molimo gospodara da čuva našu vjeru u našim srcima, da čuva naš tevhid, jer braćo i sestre mi to često zaboravimo u izazovima koje živimo, ali istinski slobodan čovjek je samo onaj ko se ne boji nikoga osim Allaha dželešanu. Danas se nameće i taj trend postoji kroz medije i kroz izazove koje šejtan i u vidu ljudi i u vidu džina čovjeku donosi u njegove misli, da se boji za nafaku, da se boji za svoj život, da se boji za svoju djecu, da se boji za svoje zdravlje. Naravno da čovjek treba da bude oprezan, naravno da čovjek treba da ima plan, ali istinski slobodan je samo onaj koji se ne boji ničega osim Allaha dželešanu. I zato su učenjaci kazali, vjernik se najviše boji svoga grijeha, jer zna da to ugrožava njegovu vezu sa Allahom. I s druge strane, vjernik se ne nada ničemu više nego Allahu, jer zna da je u konačnici i život i smrt i zdravlje i bolest i uspjeh i neuspjeh dolazi od Allaha dželešanu. I zato je važno da jačamo tu vezu sa gospodarom svih svjetova. Nedavno sam pročitao jednu lijepu misao pa sam htio da podijelim sa prijateljima Tabačkog mesdžida, uvijek imajući na umu koliko je bitno ustrajavati na putu dobra. Kaže, jedan čestiti insan 1000 je vrata uspjeha, ali nijedna čovjek ne može otvoriti dok ne otvori vrata predanosti. Dakle, 1000 vrata vodi ka uspjehu, ali nijedno od tih 1000 vrata čovjek ne može da otvori dok ne otvori prva i najvažnija, a to je predanost, odnosno ustrajnost. Neko može da ima i metak i predispoziciju u znanju, u bogatstvu, u relacijama s ljudima, u blagodatima i talentima kojima je Allah dao, ali ako ne bude imao odliku predanosti i ustrajnosti, ne može ostvariti ništa od onoga čime ga je možda gospodar predodredio ili što mu je sudbina donijela. I zbog toga je izuzetno važno da se podsjećamo da mi kroz ovu halku hadisa, pored onoga što čujemo, učimo se najvrednijoj osobini u našem životu, a to je ustrajnost na putu dobra. A to je predanost vrijednostima od kojih nikada ne smijemo odustati. I zato Allah dželešanu kada nam propisuje namaz, sabah, podne, kindija, akšam i jacija, 5 dnevnih namaza, ovdje govorimo stalno, nemojte da bude neko da ovo sluša, da ovo gleda, a da ima dilemu da li treba redovno da klanja. To je nešto što nije pitanje da ili ne. To nije pitanje može ili ne mora, to je jednostavno pitanje, to je pitanje koje nema alternativu, to je eliminatorno pitanje, pogotovo za onoga koga vjera zanima. Ali da bi to ušlo u čovjekovo srce, on mora stalno da razmišlja, stalno da uči. Zašto nam Allah daje 5 dnevnih namaza? Pa baš da bi nas naučio toj predanosti, da bi nas naučio ustrajnosti. Jer kada gospodar od nas traži ibadet koji je forma, 40 rekata dnevno, to je u najboljem slučaju, 5 dnevnih namaza, 40 rekata dnevno. da gospodar hoće formu, to se moglo narediti ujutro ili naveče ili u podne. Suština je upravo u tome što nas nama uči tako važnoj osobini, a to je ustrajnost i predanost. I zato jedan je velikan kazao, onaj ko ne izgara na početku, neće sigurno zasjati na kraju. Ja molim gospodara svih svjetova da čuvamo vjeru u svojim srcima, da nam podari ustrajnost, da nam podari snage, da ono što znamo teorijski živimo u svojim djelima, da naše znanje koje je često na jeziku pređe na naša srca i da sve ono što vrijedi postane naš način života. Kada naš način života postane ono što govorimo ovdje, a to je svakodnevna borba. Tada smo mi, ako Bog da, krenuli putem dobra. Molim Allah da nas na tom putu pomogne i da, ako Bog da, budemo od onih s kojima će on uzvišeni biti zadovoljan i na početku i na kraju naše životne priče. Amin, rabbil alemin. Proučimo dovu ili fatihu pred dušu imama Buharijeći u hadijsku zbirku. Čitamo Ridan lillahi ta'ala el Fatiha. Došli smo do 870. hadisa u zbirci imama Buharije. Poglavlje glasi Bab salati nisa i halfer riđal. Poglavlje o klanjanju žena iza muškaraca u namazu, odnosno u džematu. Dakle, ovih nekoliko hadisa imam Buharija je poredao u odnosu žena prema namazu i sada dolazimo do hadisa koji je 870. po redu u zbirci imama Buharije i koji govori upravo onome što je kod nas svakodnevnica, odnosno što smo mi davno usvojili kroz svoju vjeru, kroz svoj način ponašanja, a to je da žene klanjaju iza muškaraca, pa ćemo nešto više o tome kazati. Hadis glasi ovako: Hadethena Jahja ibn Qaza'ate, kale hadethena Ibrahim ibn Sa'd, ani Zuhri, an Hind bintil Harith, an Ummi Selemete radijallahu anha kalet. Ovaj Mubarek senet čitamo da bismo se naučili, uvijek to ponovim i zato je važno. Nekada mi neko kazao, često ponoviš iste stvari, upravo zato što da bi nešto postalo naš način razmišljanja moramo 1000 puta da kažemo. Ima jedna lijepa izreka koja kaže, kada čovjek udara u kamen 100 puta, pa onda ne razbije taj kamen, a onda 101. put udari u kamen i ne razbije ga. Nemoj da misli da je kamen razbio taj 101. udarac, nego kamen je razbilo ni 100 udaraca ranije. Kada čovjek razgovara sa svojim bračnim drugom, muškarac ili žena, i rješavaju neki problem, možda će 100 puta se suprostaviti, nije će se razumjeti, ali ako razgovaraju na dostojanstven način, 101. puta, ako Bog da, možda će shvatiti jednu drugu koju grešku imaju i počeće da žive dostojanstveno i sretno. Kada otac ili majka razgovara sa djetetom, 100 puta će mu kazati, ali možda nakon 101. razgovora, taj će razgovor uroditi plodom. Dakle, hoću da kažem, ne treba insan da odustaje i ponavljajmo stvari koje znamo. Zato Resulullah i kaže, od 7. do 10. godine učite svoju djecu da obavljaju namaz. Naređujte im namaz. Od 7. do 10. Zašto? 3 godine ostavlja perioda Resulullah sallallahu alaihi sallam da namaz postane navika i rutina djeci u ranom njihovom životnom dobu i zbog toga je važno ponavljati stvari koje znamo. Ne zato što smo ih zaboravili, ne zato što ih prvi put čujemo, nego zbog toga što će to stalo ponavljanje učiniti da, ako Bog da, to postane naš način života, naš način razmišljanja. Ovaj Mubarek senet, kao što kažem, glasi: pričao nam je Jahja ibn Qaza, njemu je Ibrahim ibn Sa'd, prenoseći od Zuhrija, on od Hinde bint Haris, ona od Ummu Seleme radijallahu anha da je rekla. Ummu Selema radijallahu anha znamo ko je, znamo da je to čestita majka vjernika, jedna od supruga poslanika sallallahu alaihi sallam. Ummu Selema je sa svojim mužem Ebu Selemom među prvima primila islam i uvijek su bili odani sedbenici poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Kada je prošlo neko vrijeme i kada je Resulullah učinio i hidžu i kada je preselio Ebu Selema nakon bitke na Uhudu, gdje je bio i ranjen, gdje je doživio neke povrede i tako dalje, preselio Ebu Selema, imali su lijep skladan brak, subhanallah. I nakon što je preselio, poslanik sallallahu alaihi wa sallam je proučio dovu i podučio dovi Ummu Selemu i kazao je, proučio ovu dovu: Allahume džurni fi musibeti vahluf li hajra min. Allahu, daj mi nagradu zbog ovog mog iskušenja, evo strpit ću se, ali daj mi nagradu zbog mog iskušenja i zamijeni mi njega sa boljim, subhanallah. dosavan prijevod. Rasulullah podučava Umu Selemu toj dobi. A Umu Selema kaže, Allahu poslaniće, ja sam zadovoljna sa Allahim određenjem, mi smo njegovi, njemu se vraćamo, ali ko je bolji od Ebu Seleme, ko je bolji od moga muža da bi mogao da bude moj muž sutra, da se brine o moja 4 jetima koja su ostala nakon njega. I prošlo je nekoliko mjeseci kada je istekao idet i kada je Umu Selema postala slobodna žena, njoj je brak ponudio lično poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da bi se brinuo o njenim jetimima, da bi bio podrška i da bi na neki način zajedno mogli da prenesu vrijednosti vjere Islama i nakon Resulullahovog života. Jer Umu Selema je bila jedna od najvećih poznavalaca fikskih propisa nakon Aiše radijallahu anha. Prenijela je najviše hadisa nakon Aiše radijallahu anha i živjela je najduže od svih hanuma poslanika sallallahu alejhi ve sellem nakon njegovog života. Ali hoću da uvijek imamo na umu, braću i sestre, ono što ponavljam, ali hoću da uđe u srca naša. Allah kad uzima, uzima da bi dao. Allah kad daje, daje da bi uzeo. A nas i uzimanje i dobitak nekada boli, odnosno ne razumijemo zato što nismo svjesni šta nam Allah kroz to poručuje. Ali vjernik je ubijeđen da kad je sa Allahom nikad ne gubi. Kad si sa Allahom nikad ne gubiš. Ako dođe blagodat, zahvaljujem se gospodaru. Ako dođe iskušenje, strpim se i zahvaljujem se gospodaru. Ali sve dok si sa Allahom, nikada nisi na gubitku. I ovaj nas primjer, životni primjer Umu Seleme, majke vjernika, uči upravo tom principu kojeg moramo u svoje živote da prenesemo. I sada od nje se prenosi da je ona kazala sljedeće. Kane Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam idha sallame qamen nisa'u hine yaqdi teslimehu wa jemkuthu huve fi meqamihi jesiran qable en jequm. Subhanallah. Kaže Umu Seleme radijallahu anha, kada bi poslanik sallallahu alaihi wa sallam predao selam, dakle u namazu, žene bi ustajale čim bi on završio. A on bi se još kratko zadržao na svome mjestu prije nego što bi ustao da obavi namaz ili da završi sa namazom. I ovo je zanimljivo, subhanallah, da Umu Selema radijallahu anha nam opisuje namaz poslanika sallallahu alejhi ve sellem i govori nam kako je izgledao hal u džamii, u zajedničkom džemat namazu za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I naslov poglavlja imama Buhari, a isto tako ovaj hadis kojeg nam prenosi Umu Selema, odnosno ono što ona vidi svojim očima od Resulullaha, nam ukazuje da su muškarci, muški dio džemata da je bio naprijed, a da je ženski dio džemata bio nazad. To je ono što ona prenosi. Onda se dalje u hadisu nastavlja kale, misli se na Zuhrija, onoga ko prenosi od Umu Seleme radijallahu anha, nera vallahu a'lem, kaže, a mi smatramo, dakle jedan od prenoslaca je Zuhri, kaže, mi smatram, a Allah najbolje zna, subhanallah. Ovo je zanimljivo, subhanallah, kad kaže Allah najbolje zna. I volio bih i ovo isto da prenosimo u naše društvo, braćo i sestre, jer gledajte, znanje je krhko, subhanallah. Šta čovjek zna danas? Šta mi znamo? Znamo ono što sigurno vidimo svojim očima, ono što smo sigurni kategorički da je to istina. Najveća istina je da ovaj život prolaza. Najveća istina za nas vjernika je da nema Boga osim Allaha. I imajte uvijek na umu, u današnjem vremenu interneta, medija, u vremenu kada možda šeitan, iblis i njegove vojske mogu da djeluju puno više nego što su prije djelovale. Kao što kažu, dok istina obuče cipele, laž obiđe oko čitavoga svijeta. Imajte na umu da većina stvari koje danas pročitate na internetu uglavnom nije istina. Nije provjereno, izvrnuto je, tendenciozno. Neko ima neki interes pa predstavlja to na ovaj ili na onaj način. Dakle, uglavnom većina stvari, pogotovo kad čitamo o događajima i o ljudima, većina tih stvari je obojena nekim interesom, nekom pričom, nekom pozadinom koja možda nama nije poznata. A mi često donesemo sud. I zato smo kazali, uvijek govorimo o vrijednostima dobra. Jer ne možeš pogriješiti kada kažeš istina je vrijednost za koju se treba boriti. Pravda je vrijednost za koju se treba boriti. Dobročinstvo je vrijednost za koju se treba boriti. Porodica je vrijednost za koju se treba boriti. Ali ako ti doneseš sud o nekome, na osnovu svoga krhkog znanja, možda ćeš nanijeti nepravdu tome čovjeku, možda ćeš nekome nanijeti nepravdu jer si kazao da je dobar, a on se pretvarao pred tobom. I zato, braćo i sestre, hoću da kažem da imamo na umu, kad govoriš o vrijednostima dobra, kada pozivaš vrijednostima dobra, nećeš ako Bog da pogriješiti. Ali zato, kad govoriš o ljudima i donosiš sudove, vrlo je lako da insan pogriješi. Zato budimo oprezni i u statusima, i u komentarima, i u slikama, i u svemu što naiđemo, što pročitamo, što vidimo na portalima. Budimo oprezni, braćo. I jedan savjet koji sebi govorim stalno i govorim vama. Donesite sud o nekome na osnovu svoga iskustva sa tom osobom. imaj svoje iskustvo sa tom osobom. Jer neko će ti govoriti da je neko loš, a on je možda dobar insan. Imao su možda neko nerazumijevanje. A neko će ti govoriti da je neko dobar, a u stvari se možda prikazivo. Ti donesi sud i relaciju sa nekom osobom gradi na osnovu ličnog iskustva. Jer je kazao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jedna od stvari koja je najviše uništila ranije narode, jedna od stvari je kethratu qila wa qal. Dakle, mnogo onoga rekla i kazala. Kad se prenosi bez provjeravanja, zato borimo se za vrijednosti dobra, pozivamo dobro. Kada naiđemo na materijalni dokaz, kada znamo da nešto nije ispravno, kada znamo da je neko neki zulum uradio, da je nekome neku nepravdu uradio, ako možemo dokazima to da podastremo i da dokažemo, onda se najviše tada treba boriti za istinu, za vrijednost istine. Međutim, problem je kada mi paušalno, onako olako donosimo ocjene, činimo nekome jezikom nepravdu, na nekoga bacimo potvoru ili oljagamo nečije ime, a u stvari šejtan to želi. Neprijatelji nas, muslimana, to želi da često učinimo i zato vas zaista molim da vodimo računa o tome. Ova rečenica je fenomenalna. Ja smatram, kaže, mi mislimo, a Allah najbolje zna. To je znak zrelog insana. Kad kaže moje mišljenje tako, moje razumijevanje tako, šta iza toga stoji, Allah najbolje zna. I zato svaka priča uglavnom ima dvije strane medalje, budimo oprezni, nama je bitno da smo na strani istine, vrijednosti dobra, a ljudi kao ljudi su skloni i podložni da načine grešku. Kaže, mi smatramo, Allah najbolje zna, enne zalike kane likejen sarifan nisa'u qable eni judrike hunne ahadun miner riđali. Kaže Zuhri, mi smatramo, Allah najbolje zna, da je to sve bilo da bi žene krenule prije da izlaze kako ih ne bi muškarci stigli. Dakle, kako ne bi došlo do miješanja između muškaraca i žena, pogotovo u mesdžidu gdje je mjesto ibadete predanosti Allahu. Kad ovaj hadis čujemo i kada vidimo, neko bi kazao sada na prvi pogled u čitanju i razumijevanju ovoga hadisa, da možda muslimani su nazadni, da su zaostali, da ne daju ženi njena prava, da žena ima podređenu ulogu u islamu. To je ono što stalno zlonamjerni, ali oni koji ne razumijevaju suštinu ovoga pitanja, znaju da kod ovakvih hadisa, kod naše vjere i naše tradicije, što je dio naše tradicije, da muško ide naprijed, da žena ide nazad u smislu izvršavanja ibadeta, u smislu redanja u tehničkom tom pogledu. Gledajte, braći i sestri, volio bih ovdje da razumijemo jednu stvar. Kur'anski je princip da uči nas Kur'an Kerim, da čuvamo svoje srce, da čuvamo svoj iman i da čuvamo vrijednosti dobra, kao što smo 1000 puta kazali. Allah dželešanu u Kur'anu kaže: "Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum." Reci vjernicima neka čuvaju svoja stidna mjesta i neka obore pogled i neka čuvaju svoja stidna mjesta. U drugom ajetu Allah dželešanu kaže: "Wala taqrabu zina." Nemojte se približavati bludu. Draga braćo i poštovani sestre, islamsko učenje počiva na principu prevencije. Ono što kažu kod nas ljudi, bolje je spriječiti nego liječiti. Čitava vjera Islam, naša plemenita vjera, počiva na principu da budemo svjesni da je pokajati se od grijeha i učiniti pokajanje je i pohvalno i obavezno, ali je puno bolje ne učiniti taj grijeh. Kad bismo objašnjavali nekome šta je smisao vjeri, kazali bismo da je smisao vjeri da se čovjek za 10, 20 ili 50 godina svoga života ne uhvati za glavu i kaže sebi zašto sam ovo učinio. Dakle, Islam želi da nas nauči, Islam nas uči. Kur'an i Kerim svojim principima nam nudi stil života u kojem ćemo dostojanstveno živjeti ne čineći greške koje nas mogu koštati. A mi treba da uvijek imamo na umu da je jedna od najvećih vrijednosti naše vjere je porodica. Zdrava, čestita, sretna, moralna porodica. Allah u Kur'anu kaže: "O vjernici, čuvajte sebe i svoje porodice." Čovjek je najodgovorniji za sebe, za svoju porodicu. Mi često rješavamo probleme ummeta od Mašrika do Magriba i znamo kako bi trebalo da se riješi, a u svojoj porodici ne možemo da riješimo elementarne probleme. Ne možemo da živimo vrijednosti naše vjere tamo gdje smo zaduženi. A znamo kazati kako bi trebalo i gdje bi trebalo, tamo gdje nemamo ni odgovornost i gdje nemamo mogućnost da mijenjamo stanje. Braćo i sestre, jedan pogled možda, jedan razgovor, jedan susret, jedno miješanje muškarca i žene može da odvede čitavu porodicu u propast. I tu vidimo veličinu, mudrost, ljepotu naše vjere Islama. U današnjem vremenu znam, braćo, ljudi koji su zbog jednog klika, jedne pogrešne poruke danas u vremenu interneta čitavu porodicu izgubili. Jer krene od poruke, od pogleda, od osmiha, od razgovora i ode tamo na mjesto gdje dvozi su osami, šetan je sa njima treći. I Islam nas kroz ovo uči, Resulullah nas uči da ne da žena je zaostala, Ne da nije ravnopravna, nego žena je posebno u islamu uzdignuta. Posebno je zaštićena. I zato, braćo, mi nemamo potrebu da branimo islam od onih koji govore da je islam ugrozio ženu, da je islam dao joj loše mjesto, da ona negdje nazad, da ona nije ravnopravna. Nemojte da mi branimo islam, jer islam je ženu uzvisio, subhanallah. Islam je ženu uzdigao. Kao kćerka, ona je uzrok da njen otac uđe u džennet ako je roditelj ponude lijep odgoj. Kao supruga, subhanallah, ona je mjerilo vjere jednoga muškarca. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, najbolji od vas su oni koji su najbolji prema svojim ženama. Ne oni koji najviše klanjaju, ne oni koji imaju to takav ibadet za koji niko od ljudi ne zna, iako je važno to. Ali suština u tome da je mjerilo tvoje vjere odnos prema tvojim najbližim, prema tvojoj hanumi. Kao majka, Resulullah kaže, kome da čini dobročinstvo, idi majci. Drugi put, idi majci. Treći put, idi majci. Četvrti put, otiđi kod svoga oca. Majka, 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 pa otac. Žena, kao Allahovo stvorenje, je posebno islamom uzdignuta. Jedan velikan je bio upitan da li sam se svojoj majci odužio zato što sam je nosio na leđima dok je bila u tavafu oko Kabe. Kaže, nisi joj se odužio ni za jedan njen uzdah koji je ispustila dok te rađala. Islam dao mjesto majkama, Islam dao mjesto suprugama, Islam dao mjesto kćerkama, uzdigao ženu. I mi branimo, govorimo da branimo Islam od onoga što je zapravo istina, što je činjenica. Nemamo im potrebe, braćo, za tim. Posebno poruka muškarcima. Mi treba, subhanallah, da poručimo i da ne da branimo Islam od onoga što je činjenica, nego da kažemo muškarcima, subhanallah, da kažemo muževima, da kažemo očevima, da kažemo braći, da treba da ženama damo ono mjesto koje im je Islam zapravo i pripremio. I to je ono što bih volio iz ovoga hadisa posebno, subhanallah, da naučimo i da imamo na umu. Dakle, Resulullah sallallahu alejhi ve sellem nas uči ovim hadisom na prelijep način da žena ne da nije podređenom položaju, ne da joj nešto je uskraćeno, ona je zaštićena. Ona je počastvovana islamom. Žena je ono sve što se danas, nažalost, pogotovo na zapadu, gubi u smislu vrijednosti žene, islam to čuva danas. Ona je temelj porodice. Ona je ta koja, ukoliko je sretna u kući, čitava kuća je sretna. Ukoliko je zaštićena, svi su zaštićeni. Ukoliko je ispunjena, svi su na neki način ostvarili svoj smisao u toku dana, u toku života. I zato, braćo, pogotovo muškarci, muževi, govorim, muškost je u tome da ti svojoj ženi budeš podrška, da budeš brana, da budeš odbrana, da budeš zid, da joj budeš muž, da joj budeš otac, da joj budeš brat, da joj budeš prijatelj, subhanallah. Nije muškost u tome da gleda čovjek ženu sa visine, govoreći skloni se tamo, otiđi uradi to, šta ti znaš. Muškost je u tome, subhanallah, da ne gleda ženu sa visine, jer budeš svjestan toga da žena te, rodila te žena, nosila te prije toga, rodila te, dojila te, hranila te, odgajala te, čuvala te. Nikada otac ne može biti predan djetetu kao što je majka. To je Allahov zakon. I zamislite kako je srce onoga insana koji zaboravi da je i njega majka neka rodila, nosila i hranila. Zamislite kakav je onaj koji se ponaša na nedoličan način prema ženi. I zato ne brani islam od toga da ima odnos prema ženi koji je pogrešan, nego dajemo mi muškarci ženama, podarimo njihovo pravo, podarimo im ono što im istinski pripada. Žene su i majke su odgojile najveće sinove ovoga ummeta, odgojile su poslanike. Musaova majka se u Kur'anu spominje, Isaova majka, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, majka ga njegova hranila, čuvala, odgajala, ulagala se u njegov odgoj jer oca svoga nije imao. I zato vas zaista molim da budemo od onih koji, evo iz ovoga hadisa, unosimo to u svoje društvo. Najveća vrijednost je porodica. Najveća vrijednost je porodica. Naša nas vjera uči da čuvamo porodicu. Sitne neke stvari, pogrešan jedan potez, jedna poruka, jedan pogled, jedan razgovor može da uništi porodicu. Molim vas, braćo i sestre, čuvajmo svoje porodice, zaštitimo svoje supruge, svoje majke, svoje sestre, svoje kćerke. Ako muškarac hoće, jedan kaže učenjak, ako muškarac hoće da njegova žena njemu bude kraljica, onda on mora da bude njen džennet, odnosno mora da joj obezbijedi takav način života, da ona zapravo bude njemu kraljica, jer neće kraljica da živi na prljavom mjestu. Neće ona da živi tamo gdje je nešto što je neuređeno. Želiš kraljicu, budi joj džennet, subhanallah. Želiš li da ona bude tvoja podrška, ti budi njen oslonac. Jednostavno, ako budeš bio oslonac svojoj supruzi, ona će tebi da bude čitav tvoj život. I zato jedan insan lijepo kazao, zar je moguće da ima ljudi koji prema svojim ženama se ponašaju na način da su one njima ništa, a očekuju od njih da oni njima budu sve. Ne možeš ti se ponašati na način da ona je tebi ništa, a očekuješ od nje da ona tebi bude sve. I da ti njoj budeš sve. To nije Allahov zakon. I zbog toga, braćo i sestre, ja vas zaista molim, kroz ovaj hadis koji znamo mi u svojoj praksi, da žene idu nazad. Podsjetimo se na vrijednost naše vjere. Islam nas uči da ne načinimo potez koji nas može dovesti do toga da srušimo nešto što je tako vrijedno kao što je porodica. Izbjegavajmo kontakte, razgovore, bespotrebnu priču između muškaraca i žena. To uništava stid, uništava porodicu, uništava društvo u korijenu, u temelju. Zato je izuzetno bitno. Naravno, to ne znači da neće biti žena ispunjena sa svojim svakodnevnim obavezama, da neće imati ulogu u društvu, ali nema potrebe da se uništava onaj osjećaj stida, onaj osjećaj da ona treba prva da se na neki način izađe iz džamije kada se klanja namaz. Ona treba da ima osjećaj da nema bespotrebne komunikacije s drugim muškarcima. Znam brakove koji su se raspali zato što je bespotrebna komunikacija bila između supruge i njenih kolega, između kolege i njegovih kolegica, između muškarca i njegovih kolegica. To je naša realnost, braćo. A najveća vrijednost je porodica. I zato vas zaista molim, to je poruka muškarcima. Da ne bi sada neko kazao da mi ovdje postavljamo svu odgovornost na muža, a velika je njegova odgovornost. Podsjetimo samo da žena ima svoju obavezu, ima odgovornost da čuva i svoj stid, da čuva svoj moral, da čuva svoj jezik, da čuva svoj pogled i zajedno muškarac i žena grade svoju porodicu. Ali je bitno da muškarac ima na umu koliko on bude podrška svojoj supruzi, toliko će ona njemu uzvratiti. I s druge strane, ima žena, subhanallah, to je život i to me nas naša vjera uči. Ima žena koje su tako vrijedne i čestite i plemenite i tako su milostive i gospodar ih je učinio da su tako učinile sretni svoga muža i svoju porodicu. Da se potvrdilo ono pravilo da ima žena koje kada bi najveći bogataš došao sa imetkom, one bi ga mogle nesretnim učiniti. Ne samo zato što mu potrošile imetak, nego zato što bi živjele na način da uzmu njegovo srce, da zanemare njegovu dušu. A ima žena koje siromaha učine bogatim insanom, zato što znaju raspolagati i sa njegovom imovinom, čuvaju njegovu čast i znaju da razumijevaju njegove potrebe. Na svaki mogući način oni zajedno grade tu svoju porodicu. I zato, draga moja braćo i poštovani sestre, imajmo na umu u vremenima iskušenja, u vremenima interneta, u vremenima otvorenosti, u vremenima kada na raznorazne načine se ugrožava naša porodica, izazova je mnogo. Molim vas, čuvajmo svoje kuće, čuvajmo svoje porodice. 5 minuta, 10 minuta efektivnog razgovora između supružnika sa djetetom je nekada bolje nego dunjaluk neko da ti dadni. A postoje vrijednosti koje ljudi izgube nekada i tek kada ih izgube shvate koliko je to bilo važno u njihovom životu. Ja molim gospodara da čuva nas, da čuva naše kuće, da čuva naše porodice, da budemo muškarci dostojni imena sljedbenici Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Da budemo oni koji čuvaju svoje supruge, koji im podršku daju, koji su njihova zaštita, koji razumijevaju njihove slabosti, njihove potrebe. A isto tako da naše supruge, da naše majke budu one koje će da čuvaju svoga muža, da čuvaju svoju kuću, da im dunjaluk ne bude najveća briga, da im materijalno ne bude najveći izazov, da vode računa o svojim kućama i porodicama, jer jedno bez drugog ne mogu da uspiju. Ukoliko jedno se ulaže, a drugome nije stalo, nema tu uspjeha. Tek kada oboje uloži napor. I zato je izuzetno važno, evo za kraj, braćo i sestre, kažu učenjaci da je jedan od najvećih zabluda u tome što ima ljudi koji hoće da nešto dobiju, a nisu ništa dali. Nemoguće je dobiti novac, a da ga nisi udjeljivao. Ne samo u smislu sadaki, nego moraš ulagati u projekte, moraš ulagati u planove, moraš ulagati u sebe, u vještine, da bi sutra se to vratilo. Nemoguće je prijatelje dobiti da se ne ulažeš u njih. Moraš ulagati vrijeme. Nemoguće je sretnu kuću i porodicu imati, braćo i sestre, a da se čovjek u to ne ulaže. I zato prestanimo da budemo od ljudi koji govore ona ne valja, ja neću da se mijenjam. Ili on ne valja, ja neću da se mijenjam. Nego ja ću od sebe krenuti, daću svoj doprinos, sebe ću popraviti, srce ću više otvoriti i dati u ovu vezu, u ovu kuću, u ovaj brak i onda će gospodar da podari bereketa, da ako Bog da se i druga strana popravi i promijeni. Molim gospodara da nas na tom putu pomogne. Molim Allaha da nam podari bereket i smirenost u našim kućama, da čuvamo se iskušenja, u vremenima iskušenja, da nas on sačuva i da gospodar svih svjetova podari nam da budu naše kuće mjesta i oaze gdje se Allaha sjećamo, gdje živimo dostojanstveno i da nas on počasti da budemo zajedno u džennetu sa našim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i sa našim najbližim, najboljenijim članovima naše porodice. Subhane rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.